Kao potvrdu tvoje nazočnosti pod prilikama kruha i vina, ostavio si nam i brojna euharistijska čuda, koja su vezana bila sa nevjerom, kao u Ludbregu, gdje je za vrijeme pretvorbe svećenik posumljao da je to tvoje tijelo i krv, pa se onda vino pretvorilo u krv. I to je jedno od rijetkih mjesta na svijetu gdje se dogodilo takvo čudo. Imamo tu krv sačuvanu i do danas. Na drugim mjestima se uglavnom kruh pokazao i pretvorio u meso. Najpoznatije čudo je možda te vrsti ono u Lančanu u Italiji, blizu Peskare, koje se dogodilo ima više od 1000 godina. I kad su analizirali, onda su vidjeli da je to tkivo od srca, da krv pripada muškoj osobi, da je to krvna grupa AB i da je to tkivo živo. Onda 70. godina kad su rađena ispitivanja, morali su ga pričvrstiti čavlićima da mogu napraviti ispitivanja. Nakon ispitivanja u Italiji, ta su ispitivanja radili onda i američki stručnjaci, svi su složno zaključili da je to znanstveno neobjašnjivo. Kad se čudo dogodilo, tada je bilo nemoguće u skladu sa dostignućima medicine toga vremena napraviti odrezat točno taj dio srca. To je postalo moguće tek 600 godina nakon samoga čuda. Nakon ukazanja u Lurdu, prošlo je bilo 30 godina od ukazanja i onda je jedan svećenik se dosjetio i napravio procesiju sa presvetim. I na toj prvoj procesiji sa presvetim dogodilo se čudesno ozdravljenje jedne žene. Od tada se svaki dan, dok je sezona hodočašća, znači osim onih zimnih mjeseci, organizira procesija, čini mi se, u 4 sata popodne sa presvetim i stalno se događaju nova čuda. Znači, ne samo voda u bazenima, koja je čudesno tu provrla i koja je, evo, daje zdravlje, nego i sami prolazak gospodina u presvetome, dakle, čini da ljudi koji s vjerom tome prisustvuju i tražu ozdravljenje, da dobivaju ozdravljenje. Silna moć se krije u tebi, svesilni koji si stvoritelj neba i zemlje, koji si gospodar svega. Mi te imamo priliku ne samo dodirnut, nego ti imamo priliku i primit u sebe sjedinice s tobom. Daj nam potrebnu vjeru, daj nam čistu dušu, da se dostojno pričestimo, da ne činimo svetogrđa, da nam primanje tebe bude doista na blagoslov, na preobraženje, da postanemo prava djeca Božja. Evo, gospodine, ti nam ostavljaš i takve znakove koji su stalno živi, jer se tvoje tijelo tu ne raspada, sačuvalo se, i daješ na nova čuda. I u Buenos Airesu se dogodilo prije 20 godina čudo, također gdje je, su prilike kruha postale tvoje tijelo. I onda nisu znali što će, pa su zazidali. Zazidali tebe, evo, da ne budeš dostupan. Mi danas ne znamo što ćemo s tobom i što ćemo s čudima. A ti si dalje čudesan Bog,
ti se služiš svim sredstvima da nas probudiš, da kucaš na vrata našeg srca i čekaš da ti otvorimo. Gospodine, daj da se ja ne oglušim, da se odazovem i da te čujem. Bože moj i sve moje, daj da se moja duša otvori tebi, da profunkcionira moja vjera, da oblikuje moje osjećaje, moja djela, moje težnje, da ti budeš krajnji i glavni cilj moga života. Hvala ti, Gospodine, za sve što sam danas primio od tebe. Hvala za sve dobro što si mi danas iskazao, za kušnje kroz koje si me provlačio. Hvala ti za pomoć koju si mi pri radu i u životu pružao. U ruke tvoje, Gospodine, predajem duh svoj. Ti si me otkupio, Gospodine Bože vjerni. Tebi prikazujem svaki budući trenutak mog života. Molim te da nada mnom bdiješ, da me štitiš, braniš i čuvaš. Stoga se stavljam u tvoje presveto srce i pod plašt svetog Josipa i majke Marije, da me oni zagovaraju i bdiju nada mnom. Tvoji sveti anđeli neka budu uzame i neka me čuvaju, i tvoj blagoslov neka bude nada mnom. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen.